slabu Srbiju. Možete li komentirati trenutne odnose i trenutnu situaciju u našem susjedstvu? Gledajte, mislim da je to jučer komentirao potpredsjednik Butković, dakle, ako u Srbiji najviši dužnosnici čitaju hrvatske medije, ok, čitamo ih i mi, pa nismo svaki put najsretniji i najzadovoljniji. Ali ja smatram da hrvatska vlada, hrvatske institucije nema nikakvu skrivenu agendu da ruši bilo koju vlast u bilo kojoj susjednoj državi, pa ni u Srbiji, to je svakome jasno, ja ne znam zašto se oni opterećuju sa onome što čitaju u hrvatskim medijima ili portalima. Kad bismo mi bazirali naše odluke o odnosu sa susjednom zemljom, to je Srbija, na temelju njihovih medija, onda bi mi škrto razgovarali jako puno godina. Prema tome, držimo se mi naših prioriteta, naših zadaća, naše želje da unaprijedimo odnose sa svim susjedima, a Srbiji želimo stabilnost i da rješava svoje probleme unutar Srbije. Kontingent naš na Kosovu, imate li neke posebne informacije? Svi su dobro, evo ministar Banožić nas se izvijestio, svi su tamo gdje su inače trebali biti, nisu bili uključeni ni na koji način u ove incidente koje su se dogodili jučer. Iako može još jedno pitanje? Izvolite. Dio lokalnih čelnika prigovara da ostajući bez suficita,